Festival svjetla u Zagrebu našao se na listi najboljih događanja u Europi, a ovogodišnje izdanje nas očekuje uskoro. Počinje 18. ožujka. Tim smo povodom razgovarali s poznatim dizajnerom svjetla Rankom Skansijem, ujedno i jednim od inicijatora spomenutog festivala u samim njegovim počecima. Dotaknuli smo se i teme svjetlosnog onečišćenja u našem gradu. Uskoro nas očekuje još jedno izdanje popularnog i Zagrebčanima omiljenog festivala svjetla. To je bila ambicija od prvog dana, od prvog festivala u Zagrebu, kojeg je turistička prepoznala kao nešto u čemu leži atrakcija, što je vrlo primjereno za familije sa djecom, za stariju gospodu, za solo samce. Dakle, pokazati im koje su sve mogućnosti svjetla, a da bude family friendly. Tako će idući mjesec Donji i Gornji grad na nekoliko dana postati velika pozornica na otvorenom na kojoj se susreću umjetnost, arhitektura, tehnologija i zabava. Jasno da je novac tu presudan. Lyon kao nekakav uzor na bazi kojeg sam sa kolegom donio Festival svjetla u Zagreb. Jasno, uz potporu turističke zajednice, jer sam to ne bi mogao iznijeti. Taj festival svjetla je organiziran od strane grada, a ne turističke zajednice kod njih. I svake godine svaki stanar, građan Lyona, treba dati 100 eura u blagajnu za festival svjetla. To je u Lyonu, Francuskoj? To je u Lyonu, Francuskoj, pravilo godinama. Lyon ima oko 70.000 ljudi. Dakle, lako je zbrojati 70.000 puta 100. Oni sa 7 milijuna 8 samo za festival svjetla, naravno da čuda mogu napraviti. Festival svjetla dodatno je potvrdio koliko je poseban kad se našao ove godine na prestižnoj listi najboljih europskih događanja, nastaloj prema izboru organizacije European Best Destinations. A ipak je dobro posjećen. Da, prvenstveno to je snalažljivost autora i izvođača. S druge strane, snalažljivost u smislu da se dobije neka oprema za manje novce, da se na kraće vrijeme iznajmi, jer nisu sve to vlasništva opreme, neka oprema se iznajmljuje. Iz turističke zajednice grada Zagreba su nekoliko puta ponovili da festival svjetla minimalno svjetlosno onečišćuje grad, s obzirom da koristi LED rasvjetu. Pa smo pitali Skansija kakva je situacija sa svjetlosnim onečišćenjem općenito diljem grada. Gdje je primjereno postaviti svjetleće bilborde, a gdje ne? Svjetleće bilborde je primjereno postaviti u gradu, ali oni moraju imati smanjen intenzitet svjetla, jer to je ono što je sporno u stvari kod njih, jer ostatak njihove funkcije bi trebao obrađivati Zakon o zaštiti u prometu. Ne znam točno ni kako se taj zakon zove, ali on bi trebao shvatiti da ti bilbordi odvlače vozačima pažnju. Znači, odvučena pažnja nije pažnja na cesti i događaju se nesreće. Po danu se to događalo i sa običnim onim posterima, mega posterima, ali po noći kad vas to formalno bombardira sa svih strana, to je u stvari nešto što treba izbjegavati. Da je Zagreb podjednako rasvjetljen kao bilo koji drugi grad slične veličine. Po ničemu nije pretjeran. Dapače, sad po novom zakonu o zaštiti od svjetlosnog onečišćenja i bilbordi bi trebali se stišavati u neko doba večeri, tako da bi se još više doprinijelo nekom svjetlosnom miru. Ovogodišnje izdanje festivala svjetla traje od 18. do 22. ožujka.